Evo, malo duže je trajalo. Ja mislim da smo imali u originalu dogovoren datum 2.12. Da. Međutim, evo, već smo malo navikli, ja mislim da su ovaj, pogotovo 12. mjesec, a onda i kasnije, ja mislim 5. i 6. mjesec, da je ova dvorana dosta popunjena. Tako da ako slučajno nađemo negdje neku alternativu... Barem ono, ako ovdje nije slobodno da imamo negdje drugdje. Evo, hajmo zapjevati nekoliko pjesama. Pjesma broj 105. Naše mi u nebu ta. Nitko neće
poslije toga bi zamolio brata Vijeku, ako nas može povesti u molitvu. Osjećam se bolje kad pričamo o tom starom. Osjećam se bolje kad pričamo Gospodu. Osjećam se bolje kad pričamo o tom starom. Osjećam se bolje kad pričamo Gospodu. Hvala ti, evo, ponovno opet što smo se ovako okupili, vidim u nekom malo boljem broju i vjerujem da i ova pjesma je lijepo to navela da smo odlučili slijediti Krista, a upravo to nas je dovelo ovdje da budemo ovako zajedno i da kroz jednu takvu odluku, Gospode, što je tebi jako ugodno, jer sam upravo sestri jedno rekao kako je Bogu ugodno žrtva zajedništva. Amen. I hvala ti što se možemo ovako naći. Ja bih volio osobno da toga ima više, ali evo, kako je tako je, hvala ti i za to, Gospode. I osjećam se bolje, kao i sljedeća pjesma što opet kaže, osjećam se bolje kad se ovako nađemo, da te možemo proslaviti kroz pjesmu, kroz služenje, kroz razgovor, kroz sve, Gospode naš. I prorok je rekao da govorio o tom starom putu, govorio je o starom evanđelju, ali kako to evanđelje? To je originalna riječ Božja na koju smo mi vraćeni upravo u ovo vrijeme, u večernje vrijeme. Hvala ti za ovo večernje vrijeme koje je toliko toga potvrdilo i pokazalo i dalo nam snagu i potvrdu kao nikada, ni u jednom dobu. I Gospode, ovaj svijet nema isprike, jer vidimo kuda on vodi. Moglo bi se puno o tome govoriti, a mi, evo, zahvaljujemo ti što smo mi u tom timu, što smo u toj grupi i ona divna pjesma, možda je budemo jedan put i na hrvatskom pjevali. Ne pada mi na pamet kako ide, ali super rasa, pjesma o super rasi. Volio bi da je možemo otpjevati na hrvatskom jeziku, jer ona puno govori. Hvala ti još jedan put, Gospode, hvala ti za svakog brata i sestru gdje god se nalazili. I neka ti u svojoj milosti, Bože, nam pomogneš da budemo spremni za taj konačni odlazak kući. U molitvu, dragi naš Bože, predajem ti u ime Gospoda Isusa Krista. Amen. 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 Broj 165. Pjevajmo slava Gospodu, aleluja, aleluja.
247. Sveta riječ, čuva nas, da nam tu otvara, ajme Bože otkrija, nek se vjezani. Temu sedmi pečat i ostalo je još puno nekih stvari koje sam želio reći. Naravno, mogli bi o tome puno razgovarati. Danas ćemo se dotaknuti samo jednog malog aspekta oko toga, ali postanak 18. Svima nama, vjerujem, vrlo dobro poznata priča o Abrahamu i njegovom susretu sa Elohimom. Mojim domaćima ću se malo ispričati jer ću jedan dio ovoga što ćemo danas govoriti zapravo uzeti od prošle nedjelje, ali zaista, znate, kod kuće imam više vremena, iću male detalje pa onda
preradili smo mi nešto u vezi toga od naše zadnje službe i evo ovako kaže ovako, dakle, postanak 18.1. I ukaza mu se, dakle, Abrahamu, gospodin na ravnici Mamre dok je sjedio na ulazu šatora za dnevne vrućine. I podiže on oči, pogleda i gled, tri čovjeka stajehu nedaleko od njega. Čim ih ugleda, potrča s ulaza šatora njima u susret, pokloni se do zemlje i reče, gospodine moj, u originalnom jeziku tu je Elohim, znači točno se zna da je nagovarao Boga. Znači, Abraham je imao otkrivenje tko mu dolazi u susret. Ajmo jednu stvar tu definirati. Ako ne igdje drugdje, vidimo da je tu Abraham bio prorok, jer je prepoznao Boga u tijelu. Ajmo dalje. Dakle, kaže, gospodine moj, ako sam sada našao naklonost u tvojim očima, nemoj, molim te, otići od svoje sluge. Neka se, molim vas, donese malo vode, pa operite noge i otpočinite pod stablom. I donijet ću zaloga i kruha, pa okrijepite svoja srca, potom pođite dalje, jer zbog toga ste navratili k svome sluzi. Oni rekoše, učini tako kako si rekao. I požuri Abraham u šator k Sari i reče, pripravi brzo tri mjerice najboljeg brašna, zamijesi ga i speci pogaču na ognjištu. I otrča Abraham do stada, uhvati tele, mlado i ugođeno, i dade ga jednom momku, a ove se požuri pripraviti ga. I uze on maslaca i mlijeka i tele koje je pripravio i stavi to pred njih. I stavio je kraj njih pod stablom, a oni su jeli. I rekoše mu oni, gdje je Sara tvoja žena? On odvrati, eno je u šatoru. I reče on, znači Elohim, svakako ću se vratiti k tebi u ovo doba godine i gle, tvoja žena Sara imat će sina. A Sara je to čula na ulazu u šator koji bijaše iza njega. A bijahu Abraham i Sara stari i dobrano zašli u godine i bijaše već kod Sare prestalo ono što biva u žena. Stoga se Sara nasmija u sebi. Dakle, nije sa, ona se nasmijala na glas, nego ona se u sebi nasmija. Rekavši, zar će nakon što sam ostarjela imati užitak, a i gospodar moj je star. I reče gospodin, dakle Elohim, Abrahamu, zbog čega se Sara nasmijala, rekavši, zar ću zaista roditi dijete ja koja sam stara? Znači vidimo da je Elohim bio taj koji je imao iza sebe, znači iza njega je bio šator u kojemu je bila Sara i ona je u sebi progovorila, oni se u sebi nasmijala i on je prepoznao misli njezinog srca i objasnio šta je dakle ona mislila u sebi. Je li gospodinu išta preteško? U određeno vrijeme, u ova doba godine, vratit ću se k tebi i Sara će imati sina. Tada Sara zanijeka, rekavši, nisam se nasmijala, jer se bila prestrašila. No on reče, ne, nego si se nasmijale. I ustadoše ljudi odande i pogledaše prema Sodomi, i pođe Abraham s njima da ih odvede na put. I reče gospodin, zar da skrivam od Abrahama ono što činim? Kada će od Abrahama nastati veliki i moćan narod i kada će u njemu biti blagoslovljeni svi narodi zemlje. Evo, povukli smo do 18. stiha, međutim, vratit ćemo se kasnije. Ja bih vas samo zamolio da pognemo naše glave. Dragi nebeski oče, tvoja riječ je velika, tvoja riječ je duboka, a ujedno je jako jednostavna, gospode. Ali nije na nama, na ljudima, gospode, da možemo otvoriti tajne ove riječi, gospode, da možemo donijeti razumijevanje. Mi ljudi možemo razgovarati međusobno, možemo razmišljati, možemo proučavati, ali dok ti ne dođeš na scenu, dok ti, tvoj prirodni duh ne dođe na scenu i počne otvarati razumijevanje ove riječi, gospode, svi smo bespomoćni. I zbog toga, gospode, mi te molimo ovoga poslijepodneva, gospode, da dođeš među nas, gospode, da dođe tvoja riječ u naše uši, gospode, i da dođe tvoja riječ u naša srca, gospode. Otkrivena,
nešto, Gospode, što će nam donijeti promjenu, Gospode, nešto što će nam dati vjeru, Gospode, nešto što će ojačati, Gospode, našu vjeru i misao i život, Gospode, s Tobom. To te molim u ime Gospoda Isusa Krista. Amen. Amen. Možete sjesti. Amen. Za početak ćemo pročitati nekoliko citata, malo kratke obnove od prošlog puta, dakle, da uhvatimo misao. Prvi dio je iz propovjedi Vodič, koja je bila propovjedana 62. godine, 14.10. na večer. Upravo ću spomenuti tog istog dana, znači 14.10. je bila ujutro propovjedana propovjed osobine savršenog čovjeka. To spominjem zbog toga jer će brat Branham aludirati na nešto što je bilo govoreno u toj propovjedi. I kaže ovako, u 33. paragrafu kaže: Bog šalje vodiča i Bog želi da vi zapamtite da je On odredio vodiča. I mi ga moramo zapamtiti. On je rekao, Isus je rekao, ja vas neću napustiti, ja ću se moliti Ocu da vam pošalje jednog drugog. I kaže, tješitelja. I taj tješitelj, kada on dođe, on će vas uvesti u svu istinu. Ajmo zastati tu samo za trenutak. Ono što smo rekli u samom početku je, mi možemo razgovarati, mi možemo naučavati riječ Božju, mi možemo studirati, mi možemo raditi sve što želimo, ali ako ne dođe taj tješitelj, ako ne dođe taj Duh Sveti, ništa nas ne može uvesti u istinu. Znate, zbog čega je to toliko bitno? Jer mi moramo znati na koji način pripremiti svoja srca, na koji način pristupiti Bogu da taj Duh Sveti dođe. I na ovoj službi, kako mi započinjemo službu? Mi uđemo na službu, mi se smjestimo, mi se smirimo, mi onda otpjevamo, odnosno dočekamo početak službe u molitvi, onda otpjevamo nekoliko pjesama. Zbog čega pjesme? Zbog čega pjesme slavljenja? Zbog toga da privučemo pažnju Isusa, da se njegov duh spusti među nas. Amen. Da taj tješitelj dođe, da dođe taj koji će nas uvesti u svu istinu. Ljudi često puta uzimaju Bibliju, čitaju, ne govorim sad o vjernicima, poruke. Ja govorim generalno o ljudima koji se nazivaju kršćanima, i uzimaju recimo Bibliju ili neku drugu kršćansku literaturu kao evo sad ću ja malo pročitat, malo ću upoznat to, sad ću nešto malo prostudirat da bolje upoznam Boga. Ali znate, sve to što mi radimo na taj način, ako ne dođe duh istine da nas uvede u istinu, sve to je samo na nekakvom intelektualnom nivou upoznavanje nečega o čemu je netko govorio. Ali zapravo, što je kršćanstvo? Što je u svojoj biti kršćanstvo? Biti kršćanin, biti, znači biti kao Isus, znači imati njegovog duha u sebi, znači biti u zajedništvu sa Isusom. Bog je jako kompliciran ako ga pokušamo shvatiti intelektualno. I nikad ga ne možemo shvatiti. Isus je sam rekao, Oče, hvalim te što si ovo sakrio od pametnih, od onih koji imaju jako veliku inteligenciju, imaju jako velik kapacitet smisliti, dokučiti, shvatiti, ali ti si njima sakrio. Zbog čega? Jer Bog uvijek dolazi u jednostavnosti. A ta jednostavnost je kada mi u poniznosti dođemo i kažemo, Bože, ja želim razgovarati s tobom. I to iskreno mislimo. I u poniznosti smo. Toliko je to jednostavno. I tek tada dolazi taj duh, tješitelj, taj duh koji će nas uvesti u istinu. I ako nema tog nadprirodnog elementa, onda nema otkrivenja, onda nema druženja s Bogom, onda nema saznanja. I sad kaže, dakle, Isus je rekao da će doći taj tješitelj i kaže, Božja riječ je istina i riječ je Krist. Ja sam put, istina i život.
on je riječ. U početku je bila riječ i riječ je bila sa Bogom i riječ je bila Bog i onda je riječ postala tijelom i prebivala među nama. I ako mi slijedimo zaista istinskog vodiča, Duha Svetog, on će nam reći što je on vidio, što je on čuo, što nam on ima pokazati, znači stvari koje će doći. Amen. Tu ste. I on će nam pokazati to. I kaže, i kada crkve danas toga, govori toga o toj osobi, Duhu Svetom, kaže, i kada crkve danas toga odbace, kako oni uopće mogu očekivati da će ući u nebo? Kada je Sveti Duh bio poslan kao vodič, mi uzmemo onda nekog kardinala, nekog biskupa, nekog velikog nadlegnika ili nekog da nas vodi. Kada je zapravo Duh Sveti bio poslat da nas vodi. Duh Sveti je nešto što je središnje svakom kršćanu. Ajmo reći ovako. Ako pogledamo u Efežanima 4, Bog zaista kaže da je on dao neke za evangeliste, neke za proroke, neke za učitelje, neke za pastire i neke za apostole. I to je istina. On je dao tu peterostruku službu ljudi koji propovjedaju, koji donose. U njih je stavio Bog, stavio dar kojega onda, kada su ti ljudi u grupi ostalih vjernika i kada oni dolaze sa željom čuti od Boga, Bog onda potakne taj dar u tim ljudima i počne govoriti ljudima. Dakle, shvaćamo situaciju. Prije nego što se čovjek rodio, prije postanka svijeta, Bog je znao u koga će staviti dar, ajmo reći generalno, propovjednika. Ali taj dar propovjednika nije za tog propovjednika. Taj dar propovjednika je nešto što je Bog stavio u tu osobu da kroz taj dar Bog, ne ta osoba, već Bog hrani svoje ovce, svoje ljude. I onda ljudi prepoznaju taj dar. Ljudi vide da kad dođu, priđu tom čovjeku sa nekakvim pitanjem ili nekakvom temom, nešto se dogodi, nešto potakne u tom čovjeku da se obrati riječi Božjoj, on nađe, on jednostavno, znate, ako gledamo čovječim očima, odakle on to sve zna, odakle on može pohvatati sve ove stihove, uzeo iz Geneze, ušao u Izaiju, onda prešao u Otkrivenje, pa se vratio u Ivanovo evanđelje, a zapravo je to duh istine, Božji duh koji pokreće taj dar koji je u čovjeku i odgovara kome? Svom sinu i svojoj kćeri koji je u potrebi čuti riječ Božju. Tako to funkcionira. Tako to funkcionira. I niti je taj koji ima dar želio ili nešto napravio da je taj dar u njemu, već je to bila Božja suverena volja da u tu osobu stavi taj dar i onda niti on može upravljati tim darom, jer je Bog taj koji upravlja tim darom na osnovu čega? Na osnovu toga da ljudi dođu u iščekivanju, u želji da čuju od Boga. I ako mi posložimo to, ako mi to shvatimo, onda mi možemo dobiti i čuti od Boga, ne od čovjeka. I što je brat Branham rekao? Koja je moja najveća prepreka? William Marion Branham. Ja sam sebi najveća prepreka. I što je još rekao? Sada parafraziram neke njegove stihove. On je rekao, sad ću parafrazirati zaista, rekao je da propovjednikov zadatak kad stane iza propovedaonice je da se makne iza propovedaonice. Sad sam parafrazirao. Što to znači? Znači, ne da dođeš kao čovjek sa svojim mislima i sad ja ću vam to objasniti, nego ne. Dođeš u Duhu Božjem, ti znaš da si nešto studirao, ti znaš da si pripremao neki materijal, evo tu ima sad 8 stranica,
ali ti si otvoren Duhu Božjem da onda povede i zaista da ljudima ono u kakvoj su oni potrebi. I znate što je najdivnija stvar? Tome se ja tako često divim. Najdivnija stvar je to da recimo poslije neke propovjedi ili ne znam, u bilo kakvoj prilici netko dođe i kaže dobio sam taj odgovor. Ja niti sam znao da netko ima neko pitanje, niti sam pripremao nešto u tekstu, niti meni na kraj pameti nije palo da je neki čovjek na taj način dobio takav odgovor. Ali je Bog nadprirodno upotrijebio želju, potrebu, poniznost te osobe koja je došla u iščekivanju čuti od Boga za neki svoj slučaj, on je na osnovu toga pokrenuo dar koji je u čovjeku, koji je u tom propovjedniku i progovorio kroz njega i dao osobi odgovor. Da taj propovjednik nema niti najmanjeg pojma da se to dogodilo. Zašto to obrazlažem? Zbog toga da shvatimo taj princip kako Bog radi. Znači da, mi trebamo čovjeka sa darom, baš zbog toga je rekao u Efescima 4 da je dao jedne za, kao što sam rekao, apostole, propovjednike, pastire i tako dalje. Međutim, nije stvar na njima, već je stvar na daru koji je u njima i stvar je na tebi i meni. Da onda vučemo kroz taj dar ono što trebamo od Boga. Ma zbog toga je brat Branham naučavao, dođite na službu pripremljeni, dođite u molitvi, dođite u iščekivanju i primit ćete ono što očekujete. Primit ćete ono što očekujete. I tako, ajmo sad dalje. I sad, dakle, Duh Sveti. I kaže i Duh Sveti, on uvijek govori o riječi. Duh Sveti uvijek govori o riječi. Kaže dalje, kao ja imam toliko stvari da vam kažem, vi to sad ne možete razumjeti, ali kada on dođe, on će vas povesti u to, citirao je Isusa. I sad pazite, i razlog, i to je razlog dolaska ovih pečata, još uvijek naša tema su pečati. Kaže, to je razlog dolaska ovih pečata. U završetku sedmog pečata, tajna Božja bi trebala biti završena da znamo tko je Bog, što je On, kako On živi, njegova priroda, njegovo biće. Znači, govori o toj tajni. On ne govori o tajnama. Znate, često puta mi ono govorimo kada dođe sedmi anđeo, sve tajne će biti otkrivene, što je zapravo istina. Ali zapravo kada gledamo citat iz Otkrivenja 10.7, on govori o jednoj tajni. I brat Branham točno objašnjava što je ta tajna. Znači, da upoznamo Boga, što je On, kako On živi, njegovu prirodu, njegovo biće. Kaže, i vi bi trebali biti sasvim tu na vrhu. E, to je ono što sam rekao, zbog čega sam rekao, to je on propovjedao navečer 14.10.62. godine, a ujutro tog istog dana već je otpropovjedao propovjed osobine savršenog čovjeka. I ako se sjećate, on je na ploču nacrtao tu piramidu i onda je govorio o kršćanskoj rasti i rekao, ali vi trebate biti već tu gore, kaže, da bi to mogli primiti. Kaže, da nas povede u puno, znači u punu osobinu savršenog čovjeka, sinove i kćeri Božje, crkvu Božju, opranu krvlju Božjom, koja je kupljena bez novca i plaćena, znači plaćena krv Isusa Krista. Znači tajna, u tim pečatima skriva se ta tajna. E sad ćemo se prebaciti u sedmi pečat, prošlog puta smo jako puno čitali sedmog pečata, međutim sada iz drugog dijela propovjedi sada se vraćamo u početak, u 30. paragraf i kaže ovako. Dakle, osmo poglavlje otkriva samo prikaz sedmog pečata gdje ništa drugo nije otkriveno.
sjećamo se, znači u Otkrivenju 8.1, to je jedini stih koji govori o sedmom pečatu i sve što kaže je, ajmo pročitati da ne govorimo na pamet, znači Otkrivenje 8.1, sve što kaže je, a kada je on otvorio sedmi pečat, nastade na nebu tišina oko pola sata. I brat Branham kaže, mi sad vidimo u tome objašnjene samo okolnosti. Kaže, sada to nema nikakve veze sa sedmim poglavljem Otkrivenja. Otkrivenje sedmog pečata je u potpunosti neizgovoreno. I ako bi samo imao vremena, pokušat ću na nekoliko mjesta da vam pokažem skroz natrag od postanka. Ovo sedmo poglavlje o ovom sedmom pečatu je govoreno od samog početka postanka, ovaj sedmi, ti pečati su upravo pokrenuti. Upravo stoga smo se mi vratili u postanak 18 da vidimo taj jedan detalj. Iako bi, kaže, zar ne možete se sjetiti da su ovog jutra iznesene te stvari? Pazite večeras kako se iznose i otkrićete kada dođe do ovog sedmog pečata da se prekida. Samo da se prisjetimo, to je bio 24.3.63. godine, to je bila nedjelja na večer, a tog istog dana ujutro brat Branham je imao sesiju pitanje i odgovori, službu pitanje i odgovori o sedam pečata. Sad nastavljam. Sam Isus Krist govori, rekao je o kraju vremena i kada je iznio, rekao svih šest pečata, kada je stigao do sedmog, zaustavio se. Znate, ako otvorimo Luku 17 ili Mateja 24, vidimo kako Isusa su pitali, učenici su ga doveli do hrama Božjeg i pitali su ga tri pitanja. Kada će biti tvoj povratak, koje će biti to vrijeme i kada će biti ono, kad je on rekao da će se taj hram srušiti i da će ga on podignuti. I onda taj isti dan, poslije podne, oni su bili na Maslinovoj gori, na Maslinskoj gori, i on je rekao, e sad da vam ja objasnim, da vam odgovorim na ona pitanja koje ste me pitali ujutro, odnosno prije podne. I onda je on počeo govoriti. I on je govorio prvi pečat, drugi pečat, treći pečat, četvrti pečat, peti pečat, šesti pečat, i kad je došao da bi otvorio sedmi pečat, on je uzeo jednu priču i rekao je, kada vidite da maslina ozeleni i olista, i ušao je u priču o povratku Izraela u obećanu zemlju. Samo da znamo u kontekstu gdje smo. Znači, sam Isus Krist govori, rekao je o kraju vremena i kada je iznio, rekao je svih šest pečata, kada je stigao do sedmog, zaustavio se. Eto ga, razumijete, to je velika stvar. Dakle, sada, govorit ćemo sada ovdje u ovom sedmom pogledu samo trenutak da ga nekako premostimo između šestog i sedmog pečata, jer je to jedini materijal s kojim moramo sada izravno nastaviti. To je šesti, odnosno između šestog i sedmog pečata je pozivanje Izraela. Isus je o tome govorio u Mateju 24, je rekao, kada maslina ozeleni, onda znate da je vrijeme blizu. I onda preskačemo malo i u 63. paragrafu kaže, kada vidite ove Židove da počinju puštati svoje pupoljke onamo, kada se taj Izrael počne vraćati, ulaziti u svoju zemlju, kada dođe tamo, crkva je spremna za uznesenje i preostaju samo 3,5 godine do svršetka starog svijeta, te on odlazi u kaos, a dolazi mileni u novoj zemlji. Rekao je i to na vratima. I sad pazite. Zašto je Izrael morao biti prognan iz obećane zemlje i svoje zemlje? Jer kad Bog radi sa Izraelom i oni su u svojoj državi, oni moraju biti u svojoj zemlji, oni moraju biti. Sjetite se kad je Abraham izašao iz zemlje gdje ga je zapravo Bog blagoslovio, on je upao u nevolje, znate, kada se egipski faraon želio oženiti sa Sarom, on je upao u nevolje, ali to je bio Božji put za njega, on je trebao otići u Egipt i onda se trebao vratiti, ali sama ta činjenica nama pokazuje da Izraelac van Izraela nikad ne može biti blagoslovljen. A ne samo to, oni su trebali otići, oni su trebali biti prognani, jer ako bi bili oni u obećanoj zemlji, onda bi ih Bog na neki način morao blagosiljati.
ali pošto je Bog odlučio, sad je vreme da se ja uzmem pogansku ženu, znači nevjestu, on ih je otjerao, znači u prvom stoljeću, on ih je otjerao iz Izraela, Izrael je bio srušen, bio je opustio, to je bila jedna pustinja, postala je pustinja, i 2000 godina oni su se ono poticali gore, dole, po cijeloj zemlji, po cijeloj površini, i sada, tek sada vidimo, dakle, taj njihov povratak. A samo da imamo u umu jednu stvar, ako su se sad vratili, prvo kao prvo znamo ne samo da je to ispunjenje puno tih proročanstava starozavjetnih proroka, već je to po tom Božjem principu znak da Bog mora sad blagosloviti. Oni su sad tu okupljeni. I samo je stvar vremena, kratkog vremena, kad će on prestati raditi sa poganima i početi raditi s njima. I ponovo smo u Starom Zavjetu, ponovo smo u knjizi Postanka, ponovo govorimo o Josipu i kako je on bio prognan od svoje braće, on je bio prodat od svoje braće, on je služio i postao je drugi u kraljevstvu, i kao drugi u kraljevstvu on je sebi uzeo koga? Pagansku ženu. To nije bila Izraelkinja, nego je to bila poganska žena. To smo bili mi. To smo bili mi. Kada je Josip uzeo svoju ženu, on je uzeo nas. I onda znamo trenutak kada su dolazili braća, oni nisu bili svjesni. Pazite, braća su dolazili, oni nisu bili svjesni. Njih je, što je njih? Njih je lakota, znači glad, nisu te gobe koje su ih tištale u Kanaanu su njih dovele da se sretnu s njim. Pa zar nije isto i drugi svjetski rad? Bog je rekao što je, to je nežna Jahvina ruka koja je što gurnula Izraelce natrag u obećanu zemlju. I oni su došli prvi put i sreli su se sa Isusom, sa Josipom, a nisu ni znali s kim govore. Oni nisu znali da su se sreli sa svojim spasiteljem, jer znamo, Bog je otkrio tu priču na taj način da je on njega slao da ih on može spasiti. I to je sve slika nama. Znači, oni nisu znali s kim razgovaraju, oni nisu znali da će on postati njihovim spasiteljem. I onda su došli i tako dalje, znate tu cijelu priču, ali u trenutku prije nego što se on otkrio svojoj braći, što je napravio? Otpustio je svoju suprugu, svoju pogansku ženu, ona nije bila više samo nevjesta kao takva, već je bila žena, on i ona su bili jedno, on je otpustio u palaču i onda otišao srest se sa svojom braćom. Dakle, nevjesta nije bila uz njega kada se on otkrio svojoj braći. Zbog toga brat Branham kaže, mi možemo otići na početak Biblije u knjigu Postanka, mi vidimo sve te slike skrivene tamo. Ok, samo toliko da smo tu vremenski. Sad, prelazimo u 78. stih. Kaže, dakle, okrenut ćemo sada 8. stih, odnosno 1. stih, Otkrivenja 8. Moramo se sjetiti da je ovaj 7. pečat svršetak vremena svih stvari. Tako je, stvari zapisane u knjizi 7 pečate zapečaćen plan otkupljenja od prije utemeljenja svijeta. Završava svaki dijelić. To je kraj. To je kraj naprezanja svijeta. To je kraj naprezanja prirode. Kraj je svega. Unutra je kraj trublja, kraj je čaša, kraj je zemlje. To je čak kraj vremena. Vrijeme istječe, Biblija tako kaže. Matej 7. poglavlje, mislim Otkrivenje 7. poglavlje 10. Od 1. do 7. stiha vrijeme istječe. Anđeo je rekao, neće više biti vremena. Kada to? U dane, kada se ta velika stvar ima dogoditi. Sve istječe u tom trenutku, kraju, na kraju ovog 7. pečata. Primijetite, kraj je crkvenog doba, kraj je 7 pečata, kraj je trublja, kraj je čaša i čak završava uvođenje milenija, to je na 7. pečatu. To je baš poput ispaljivanje rakete u zrak
I ta raketa ovdje eksplodira, te se uspinje, potom ponovo eksplodira, izbaci 5 zvijezda i kaže jedna od tih zvijezda eksplodira, te se iz nje rasprši 5 zvijezda i potom jedna od tih zvijezda eksplodira i iz nje se rasprši 5 zvijezda. Razumijete? Ona iščezava. To je ono što je sedmi pečat. On samo završava vrijeme za svijet. Evo, samo da vam ispričam jednu anegdotu, uvijek kad ovo čujem, uvijek se prisjetim to, koliko je bitno razumjeti, shvatiti, shvaćati poruku prilikom prevođenja. Prvi originalni prijevod knjige Sedam crkvenih doba spominjao je rimsku sveću. I sad mi svi čitamo rimska svijeća, šta je to? Ja sad zamišljam, znate, to je svijeća koja ima, ne znam, majku Božju sa Isusom u rukama, šta već i tako dalje. Dok onda kasnije, tek kad smo primili otkrivenje, mi shvatimo da je rimska svijeća zapravo bio doslovan prijevod iz engleskog jezika, a na engleskom jeziku rimska svijeća znači upravo to. Raketa koja ide u zrak, pa pukne, iz nje dođe 5 dijelova, pa onda svaki dijelić pukne i tako dalje. Upravo to što smo sada čitali, to je rimska svijeća. I onda smo naravno tek shvatili što je brat Brian htio reći u tom dijelu. Evo ovako. I sad kaže, znači završava, sve jednostavno završilo na tom sedmom pečatu. Dakle, kako će on to učiniti? To je ono što ne znamo, zar ne? Ne znamo. I tu smo se nekako zaustavili prošloga puta. Mi smo znali, mi smo rekli sedmi pečat je otvoren. I smo rekli kako će on to učiniti. Ako se sjetite, govorili smo o toj viziji koju je brat Branham imao tog šatora, te katedrale šatora, gdje su ljudi dolazili na binu i tamo je bila ona građevina od drveta i ljudi su ulazili, nešto se dogodilo s njima, nešto se promijenilo, jer kad su izašli su drukčiji ljudi, izašli su izmijenjeni, izašli su iscijeljeni, što već se dogodilo. I sad pazite, to je ono što ne znamo, čega ne znamo, kako je Bog to učinio. Jer svi ovi ljudi su bili svjesni promjene, ali nisu znali kako je to Bog učinio. I to je ona tajna koja je tu skrivena. I znate još nešto, još jedna stvar. Ja želim biti jako jasan. Prošlog puta naglašavao sam to, ali želim danas još jednom reći, jer zaista ne želim to da ne bude jasno. Sedmi pečat je otvoren. I mi shvaćamo puno toga što je ispod sedmog pečata. Ono što ne znamo dana, sata njegovog dolaska. Je li tako? To je tajna. To je tajna koja će ostati pred sam događaj, znači kada će on zaista doći po svoju nevjestu. To je tajna koju je on zadržao za sebe. Međutim, puno toga mi imamo otkriveno. Međutim, kako je Bog to napravio? Bog je tako fantastično napravio da je najprije, kako to reći, da je najprije zvanični crkveni svijet odbacio brata Branhama kao proroka. I znate, kad vi odbacite glasnika, vi zapravo odbacite poruku koju on donosi. Znate, kada je glasnik u vrijeme ono srednjeg vijeka i ranije, glasnici su bili ljudi koji su nosili poruke iz jednog tabora u drugi tabor. I sada ako su tog glasnika ubili, poruka nije stigla, jel tako? Ili ako je taj glasnik došao i nešto je rekao, ali ovi nisu sasvim bili sigurni, jel on naš ili je to možda neprijatelj ubacio nekoga u naše redove, onda ta poruka nije bila prihvaćena. I bilo kakvi benefiti, bilo kakve beneficije koje su se krile iza te poruke, oni toga nisu mogli primiti. Oni nisu mogli biti blagoslovljeni njegovom porukom jer su ga odbacili kao glasnika. I dakle, kad se dogodilo to?
kada je brat Branham prije svega krajem 55. I onda recimo u 56. godini, tada je on zaista dobio od Boga na srce da, ajmo reći ovako, da još uvijek obavlja službe iscjeljenja, ali da počne više i više govoriti riječ Božju. Jer ako mi pratimo njegov život, mi možemo vidjeti da kada je on krenuo u tu svoju evangelističku službu, on je bio evangelista, ali mu je anđeo rekao idi i obavljaj, znači, službu evangeliste. I to je bila ta služba u kojoj je Bog doveo pažnju ljudi na njega, na tu osobu, na brata Branhama. Da bi onda u jednom određenom trenutku Bog rekao, ok, super, sada je on prepoznatljiv, sada ga zovu iz svih različitih denominacija i tako dalje, e sad počni govoriti riječ. A brat Branham je čak, ono, on je često puta, ne znam ako znate kakvi su bili tokovi tih službi iscjeljenja, obično bi neki drugi brat, recimo brat Baxter ili brat Bosworth, izašao na pozornicu iza propovedaonice, imao recimo pola sata ili sat vremena propovijed koja je uzdigla vjeru ljudi i onda bi došao brat Branham i molio se za bolesne. Znači, čak on nije ni propovjedao toliko koliko se zapravo molio za bolesne. Ali onda je došao trenutak kada je Bog rekao, ok, taj dio službe je sada obavljen, ali sada ti moraš otvoriti usta i početi propovjedati. I tad se točno to počelo događati. Jedna za drugom denominacijom su odbacili koga? Glasnika. I time kako su odbacili glasnika, odbacili su poruku koju je taj glasnik zapravo donio. E, ovaj je skrenuo, sasvim. Kako može on govoriti da su Eva i zmijac, znate, odbacivali su ga jedan za drugim i jednostavno zbog toga izgubili beneficiju poruke koje je on donosio. I to ne je bilo slučajno. Mi znamo da je taj isti uzorak, taj isti, kako se na engleskom kaže, pattern, znači ista ta stvar se dogodila u Isusovoj službi. Kada je on otvorio usta i rekao, ne znam, ako ne jedete moje tijelo i ne pijete moju krv, nemate vječni život, nemate udjela sa mnom. Ovaj je vampir, kaže brat Branham, ovaj je vampir, kako on to može, kako se usudi nešto tako. Ljudi su odlazili, 70 učenika odjednom je ustalo i otišlo, ovo što ti govoriš preteško je za nas. Ali upravo zbog toga, jer je poruka koju je on donio bila namijenjena toj maloj grupici, toj nevesti Isusa Krista. On je rekao je njima, zašto vi ne odete? Zašto vi ne odete? Aj Pero, aj odi ti. Što je Petar onda rekao? Mi znamo da ti imaš riječi vječnog života. Jer mislite da je on to rekao intelektualno? E, sad ću ti ja objasniti, u mom doktoratu sam ja to sve... Ne, on nije imao pojma. Ali on je znao da nešto što je u tom čovjeku je nešto što je njemu promijenilo život. Nešto što je u tom čovjeku odgovorilo je na sva ona pitanja koje je on imao kao mali dječak kada je u sinagogi sjedeo i čuo ovoga nekog propovjednika kako čita iz Izaije i iz svih ostalih knjiga. Kada je taj čovjek došao, te su se slike poklopile, te su neke stvari počele stajati na pravo mjesto. Gdje da odemo? Kad ti jedino imaš riječi koje hrane moju dušu, riječi koji daju odgovor na pitanje mog života. Da li mi je lako s tobom? Nije. Jer stalno hodamo negdje, ponekad nemamo gdje spat, ponekad nemamo što jest, neki nas ljudi proganjaju, neki nas ljudi pljuju, ali čovječe, gdje ću ja kad jedini ti imaš te riječi? To nije bila stvar intelektualnog razumijevanja dubine Isusove službe. Da bi to bilo, onda ga on ne bi zanijekao na taj dan kada je Isus bio izdan. Da bi Petar imao to otkrivenje, on ne bi to napravio. Nego što je? Ne, ja nemam ništa s tim čovjekom. Ja nemam ništa, ja ga ne znam. Ne, ti da si, ne, meni, nisi ti mene vidjela sa njim. Kako to?
da je Petar imao sva ta otkrivenja intelektualno, da bi on sve to znao, on se ga nikada ne bi odrekao na taj dan kada je Isus bio izdan. I onda kada je došlo otkrivenje, onda kada je došao Duh Sveti, onda kada je taj čovjek bio nanovo rođen i Duhom Svetim ispunjen, onda je rekao, da, ja sam njegov učenik, ja znam, on je tad imao ta otkrivenja, on je tek tada dobio ta otkrivenja. Do te mjere da je rekao, ja čak nisam vrijedan umrijeti na isti način kao što je on umro. Okrenite moj križ na opačke. Ali znate, hoću reći jednu stvar, kada je Petar rekao, samo ti imaš riječi života, on je to govorio iz svoje duše. On je u sebi znao da je taj Isus jedini koji mu je otvorio život na jedan potpuno drugi način, gdje se njegova duša počela hraniti. I na taj isti način i ti i ja smo zapravo prepoznali poruku kao nešto što hrani našu dušu. Jer bilo puno nekih teologa, ljudi koji su znali Bibliju 10 puta više od nas. I onda su nas ubeđivali ovo i ono i znaš, ali tu ne, ali to vi pogrešno tumačite i te stvari. Čovječe, da, ja ti to ne znam objasniti, ali ja znam da je to istina, jer znaš što? To mijenja moj život. Ja više nisam onaj stari, to mijenja moj život. To je meni otvorilo shvaćanje, ja ti ne mogu reći kako ću ja doći u nebo, ali meni je to otvorilo i razjasnilo moje mjesto u Bogu i ja točno znam gdje sam ja u Bogu i ja znam da spadam k njemu i da ću biti tamo na nebu. Kako? Nemoj me pitati. Kako će se uznesenje dogoditi? Nemoj me pitati jer ne znam, ali znam da će biti. Pa kako znaš? I upravo tamo. I onda otvoriš Bibliju i kažeš i govoriš o Eliezeru i govoriš o Abrahamu i govoriš o Josipu i otvaraš sve ove slike. Znate, to su te stvari zapravo koje Duh Sveti napravi u nama. To su ta otkrivenja koje Duh Sveti otvara. Sad se vratimo ka tom 7. pečatu. To je upravo to što smo ti i ja dobili kroz poruku. Ja sve ovo što sam sad na brzinu rekao i svima vama je jasno o čemu sam pričao. Ja to ne mogu objasniti teologu, ne znam koliko, već nekoliko godina, šta su bile Jehovini svjedoci. Vrhunski neki teolog u Sloveniji, Jehovinih svjedoka, bio je u našoj dnevnoj sobi, duga priča, ali razgovarali smo. Što god, gdje god da sam ja njemu skrenuo pažnju u Bibliji, on je imao neku svoju teoriju, neku svoju priču i tako dalje. Čovjek je bio jako dobro upoznat sa time što je pričao, sa tom teologijom o kojoj je razgovarao, svaka čast, nije se zbunio ni za trenutak. Ali ja s vama mogu govoriti te stvari i mi se razumijemo. Amen. A njemu nikako to nije. Njemu nije niti izdaleka sinulo o čemu ja to njemu govorim. Zbog čega? Zbog duha istine koji tebe i mene uvodi u svu istinu. Zbog tog duha. Jer ti i ja imamo tog duha. Kako smo ga dobili? Tako da smo mu izrekli dobrodošlicu. Kada je Bog pokucao sa ovom jednostavnom porukom na naša vrata, mi smo otvorili. Nešto ovako još nisam vidio. Znate, ajte mi objasnite što se dogodilo u 4. glavi Ivana. Što se dogodilo u 4. glavi Ivana? Kako je ta prostitutka mogla tako jednostavno shvatiti i prihvatiti to? Što je to bilo u njoj? A svi ovi ostali svećenici, farizeji, saduceji, oni bi nešto teorizirali, oni bi nešto, ali to nije, pa ti si sin ovoga, ti si od, znaš ko ti je majka i sve te stvari. A ovo je samo malo porazgovarala. Šta ti? I čekajte, ajmo jednu stvar vidjeti. Čak ona nije bila jako ljubazna iz početka sa njim. Ne, daj mi malo vode. Kako ti možeš, Izraelac, tražiti od mene vode i tako dalje. Međutim, kada je on počeo govoriti riječ, onda se njezin stav promijenio. Zbog čega? Jer ta riječ je Isus, ta riječ je duh, Božji duh, ta riječ
i počela doticati nešto u dubini njezine duše, taj gen Boži koji je bio tamo u njoj još od postatka svijeta, odnosno bio je zamišljen da je, ali je bilo u njoj od kako je bila ona rođena, ali zamišljen od postatka svijeta, da budem sasvim točan. I onda kada je ta riječ došla i počela zaljevati to sjeme je počelo i zaživjelo. Često puta sam govorio o tome da su, kad su otvarali piramide, našli su te, ne znam, čaše, kako god se to zove, i bila je tu sjemenka pšenice. 3000 godina je bila tamo, suha ko papar. Ali kad su uzeli tu sjemenku i stavili ju u dobru zemlju i zalili vodom, iz toga je izrasla originalna pšenica. A 3000 godina je bila suha ko papar, zatvorena u tu posudu. I ti i ja možemo biti ne znam koliko godine suhi ko papar, živjeti u ovom svijetu. Šta je ova jadnica? Bila je prostitutka. Šta je ova jadnica sve živjela u svom životu? Ali bez obzira, ta sjemenka je bila u njoj. I kada je došao trenutak, kada je došla voda riječi Božje, duha Božjeg i zalila to sjeme, ona je odmah to prepoznala. Ona je odmah to prepoznala. Uprko svih farizeja, saduceja koji su naučavali Isusa, koji su naučavali riječ cijeli svoj život, ona je imala kapacitet da to odmah prepozna. Ili ona znala objasniti? Ne, ona je samo rekla, dođite, pokazat ću vam čovjeka koji mi je rekao sve o mom životu. Ili ona znala ono utemeljiti, ajmo sad, on je Mesija, došao ovo, ja ću vam citirati. Ne, nije. Ali ona je znala, prepoznala je da je ono što je on njoj govorio, nešto što njoj daje život, što njoj mijenja život, nešto što nju postavlja u jednu novu, sasvim novu poziciju, ali ljudi, poziciju koju je Bog imao za nju zamišljenu prije postanka svijeta. Ok, ajmo dalje. Sasvim smo skrenuli, ali ovako. Dakle, kako će on to učiniti? To je ono što ne znamo, zar ne? Ne znamo. To je čak i vrijeme za sve te stvari i uvođenje milenija. Primijetite, razlamanje ovog pečata bilo je toliko veliko da je nebo time utihnule tišinom od pola sata. Dakle, je li to veliko? Što je to bilo? Bilo je utihnulo nebo. Pola sata se ništa nije pomaklo, dakle, pola sata možda nije dugo, ako se dobro zabavljate, ali u neizvjesnosti između smrti i života čini se kao milenij. To je bilo toliko veliko, Isus to nikad nije spomenuo, nitko od ostalih. Ivan nije mogao ni pisati o tome, ne bi mu bilo zabranjeno ovdje pisati. Vidite, samo je, on je samo, nije zapisano, nego je samo tišina. I sad još jedan stih iz te propovjedi kaže, ako se Sotona dočepa toga, mogao bi načiniti veliku štetu. Postoji jedna stvar koju on ne zna. Dakle, on može protumačiti sve što želi i oponašati bilo kakav dar, nadam se da ste to naučili, ali ne može ovo znati. Dakle, tu smo negdje prošli puta završili. Dakle, sad počinjemo. Ali vidite, znači, to je ta tajna, da se Sotona dočepa toga, mogao bi načiniti veliku štetu. Da li mi znamo što sadržava sedmi pečat? Naravno da znamo. Malo prije sam počeo govoriti o tome da je Bog najprije morao postignuti da je zvanična crkva odbacila proroka da bi on počeo otvarati ove stvari. On je u 63. godini, kada su se počeli otvarati pečati, već bio odbačen. Od strane zvaničnih denominacija on je već bio odbačen. Dakle, otvaranje sedam pečata, ono se odvijalo negdje, znači to je bila jedna grupica koja je prepoznala da je u službi tog čovjeka nešto što dolazi od Boga, i on se povukao sa tom grupicom u svoju vlastitu crkvu i tamo počeo ovo otvarati. I mi danas imamo istu tu riječ koja je bila kroz godine
vjernom braćom i sestrama koje su to sačuvali, koje su tu stavili u transkript, iz koga su napravili pročišćene snimke, stavili i napravili internetne aplikacije i tako dalje, nama je ta ista riječ danas na dosegu ruka. I sada, ajmo još malo dalje. Kaže, Božja velika tajna o tome kako, to je tajna. On je to čuvao tajno. Preskočili smo, pardon, u propovijed Kristi je otkrivena tajna Božja 28.7.63. godine, znači 4 mjeseca iza otkrivanja 7 pečata. Kaže, nitko nije znao ništa o tome, čak je ni anđeli nisu razumjeli. Razumijete? On je nije otkrio. Iz toga je razloga pod našom sedmom tajnom, kada je otvoren sedmi pečat, nastala tišina. Isus, kada je bio na zemlji, oni su htjeli znati kada će on doći. On je rekao, to nije. Kaže, čak ni sam sin ne zna kada će se to dogoditi. Razumijete? Sve to Bog ima u sebi. To je tajna. Iz toga je razloga nastala na nebu tišina oko pola sata i sedam gromova progovorilo svojim glasom, a Ivanu je čak to bilo zabranjeno napisati. Razumijete? Dolazak Gospoda. Što mu je bilo zabranjeno pisati? Dolazak Gospoda. To je jedina stvar koju on još nije otkrio. O tome kako će doći i kada će doći. Kako će doći i kada će doći. I dobro je što nije. On je to pokazao ili otkrio u svakom tipu koju je u Bibliji. Znate, baš zbog toga jer je Bog na neki način sklonio brata Branhama iz, ako tako kažemo, mainstreama, znači glavnog toka denominacijskog života, ta stvar je ostala tajna. Jer su odbacili njega kao glasnika, oni su odbacili njegovu riječ kao validnu, nešto što treba proučavati, nešto što treba vidjeti, kao glupost, to je nešto što je bez veze. Skrenuo je, čovjek je skrenuo, on misli, pravi se nekakvog proroka. Da bi to ostala tajna. Ali nevjesta Isusa Krista, šta je ona počela dobivati? Brat Branham je poslije otvaranje sedam pečata ponovo se vratio Abrahamu, ponovo se vratio Josipu, ponovo se vratio Eliezeru, ponovo se vratio Ruti i počeo na tim principima zapravo otkrivati vrijeme u kojem se mi nalazimo, što se ima dogoditi, što može nevjesta Isusa Krista za svoga života na zemlji do uznesenja još očekivati, tko je zapravo nevjesta Isusa Krista, koje je njezino mjesto, što govori priča o Ruti, što govori priča o Josipu i njegovoj supruzi, što govori priča o Sari i Abrahamu, ajmo se vratiti Sari i Abrahamu, danas smo čitali taj dio, koja je bila tajna, pazite, Elohim. Abraham je bio prorok, on je prepoznao da je Bog u tom čovjeku. Bog je uzeo čovječi šator i on se sakrio u tom šatoru i došao njemu u posjetu. I onda je Abraham govorio i onda kada je on rekao za jednu godinu ja ću se vratiti i ispuniti moje obećanje. Koje obećanje? O obećanom sinu. I u to vrijeme Sara je bila iza njega i ona se u sebi nasmijala i ona je u sebi mislila, pa ja više ne mogu to, ja sam prestara, a ni moj suprug ne može više, mi ne možemo više imati djece, mi smo jednostavno prestari. I onda je Bog rekao, zašto se Sara nasmijala? Nisam ja. Ajmo preskočiti samo na brzinu da vam pokažem jednu stvar. To bi trebali imati na kraju, ali samo da vam pokažem taj dio. Kasnije ćemo svratiti, ako ćemo imati vremena, u propovjed porođajni bolovi. To je bilo 24.1.65. godine, znači zadnju godinu. A sad ćemo svratiti na sam kraj, samo da vam pokažem tu stvar. I sada, brat Branham, na samom kraju, on se pomolio, kraj završetak službe, on se pomolio i sad nastavlja. Kaže, koliko vas tu ima neku potrebu, podignite ruku. Da li on obećao da će raditi te iste stvari u zadnjim danima? Ranije je govorio o danima Noe, on je govorio o danima Lota. Koji su bili dani Lota?
Dan Lota je upravo bio taj dan o kojem smo danas čitali, kada je Bog u čovječjem obliku posjetio Abrahama i Saru. Gdje su Abraham i Sara bili? Njih dvoje su bili izdvojeni. Oni su živjeli tamo negdje u planini, gore, izdvojeni, daleko od Sodome i Gomore, daleko od zbivanja ovoga svijeta, daleko od perverzija i sve izopačenosti ovoga svijeta. Abraham je izabrao. Abraham je izabrao živjeti tamo. I tamo, na tom udaljenom, na tom usamljenom mjestu, Bog, Elohim, je njih dvoje posjetio. Kada? U dane Lotove. U dane Lotove njih dvoje su doživjeli posjetu Boga u čovječjem obliku. I što je taj Bog u čovječjem obliku napravio? On je imao leđa okrenuta prema šatoru i pronicao je misli, Sarine misli, njezinog srca i rekao, zašto si se zasmijala? Zar ti misliš da ja ne mogu održati obećanje? I sad se vraćamo u 65. godinu, 24.1. i sada kaže, dignite ruke. Da li nije on obećao da će raditi te stvari u zadnje dane? Nemojte gledati na mene. Kaže dalje. Kao što su Petar i ja, i Ivan rekli, pogledaj na nas, kaže, vidite, on i, znate kada je bilo ono, zlata i srebra nema, ali ono što imamo daćemo, jesi tako. Sada kaže, molimo vas, nemojte se micati. Kaže, ja pokušavam sa cijelim svojim srcem, sa svim što je u meni, znači budite jako poštljivi, kaže, svaki između vas u duhu svome i tako dalje. I onda kaže, mala žena je prošla pored njega i dotakla se njegovog odijela i onda je otišla. Isus joj je rekao što je bila njezin problem i ona je bila iscijeljena. I sada on je obećao da će to uraditi ponovo. Sin čovječi će otkrivati samoga sebe kao što je to napravio u Sodomi. Bog je došao sakriven u čovjeku i pronicao Sarinu tajnu njezinog srca. I kaže, svijet je danas u tom stanju. Kom stanju? Sodomskom stanju. I kaže, crkva je sada u tom stanju. Na koju crkvu se to odnosilo? Na Lota i njegovu grupu. Lot i njegova grupa predstavljaju tu posvetnu, tu svjetsku crkvu koja je uhvaćena usred tog zbivanja u svijetu. Ne Abraham i Sara i njihova grupa. Oni su bili izdvojeni. Oni sa tim svijetom nisu imali ništa. Znači, crkva je u tom stanju. I sada Bog, zar on neće održati svoju riječ? I pogledajte, ako ne. Kaže, ako mi imamo znake, ako mi skačemo, ako govorimo u jezicima, prorokujemo i tako dalje, ali pazite, kaže, postoji još jedan znak. I kaže, o, mi smo imali puno tjelesnih posnivača, kaže, i kaže, oni zaista se siju, ali kaže, i onda kaže, sada ćemo se moliti. Pazite, sada on prelazi. Dakle, ajmo još jednom vidjeti. On govori o Lotu, on govori o stanju crkve, o stanju svijeta. On govori da će Bog održati svoje riječ, da će se vratiti u čovječjem obliku kada će biti stanje na svijetu kao što je bilo u danima Lota. I onda kaže, mi imamo sve ove znake, ljudi govore u jezicima, ljudi skaču i tako dalje, kaže, ali postoji još jedan znak. I kaže, sada molite se i vjerujte se. I onda malo kasnije kaže, ja sam znao da je tu netko koji će vjerovati i Bog je poslao poruku za nekoga, inače je ne bi poslao ako tu ne bi bilo nekoga da je primi. Kaže, o, sigurno, kada sam otišao molići se za bolesne, to je bilo sve fino. Ali kada sam vam počeo govoriti istinu riječi, onda je sve postalo drukčije. Vi morate to znati. Svaka poruka je išla na isti način.
kaže, Isus je bio zaista jako dobro prihvaćen kada je on otišao u crkvu i isceljivao ljude i sve te stvari. Ali kada je jednog dana sjeo i rekao, ja i moj otac smo jedno. I on vuče paralelu svoje službe i Isusove službe. I onda kaže dalje, preskačemo nešto malo i kaže, tu je čovjek. Žena, kaže, sjedi tu. I kaže, ona ima uzdignutu ruku. I kaže, sada vi me možete prozvati fanatikom ako želite, ali taj isti ognjeni stup koji je vodio djecu Izraela kroz pustinju je tu iznad te žene. I sada zapamtite, Isus je rekao, još malo i ovaj svijet me više neće vidjeti, ali vi ćete me vidjeti. I ja dolazim od Boga i ja idem k Bogu. I kaže onda malo dalje, i kaže tu je, i kaže ta žena je meni stranac. Ja je nikad nisam vidio u svome životu. Ali ona ima nešto, nešto je pogrešno sa njezinim nogama i ona se moli o tome. Je li to tako, gospođo? I ona je imala operaciju i tako dalje. Brat Branham nikad nije rekao to je taj znak. On je samo rekao postoji skakanje, postoji proricanje, postoji govorenje u jezicima, a postoji još jedan znak. Da bi onda za sljedećih 5-10 minuta počeo proricati tajne ljudskih srca i zapravo manifestirao isti znak kojeg su Abraham i Sara doživjeli kada ih je posjetio Elohim u čovječjem obliku. Ajmo sad reći, dati jednu izjavu. Brat Branham nije bio Elohim. Ali je Elohim bio u tom čovjeku i izvodio taj isti znak koji se dogodio za vrijeme Abrahama i Sare u Lotove dane, kada je Lot bio sa svojom crkvom uhvaćen u svjetske afere, a Abraham i njegova ekipa su bili izdvojeni. Pazite u koje vrijeme. Kada je Lot bio uhvaćen u svjetske afere, sve ove crkve, denominacije, ajmo izabrati Trumpa, ne, nećemo, ajmo Hillary Clinton, ajmo usvojiti u Europi nekakve zakone i sve te stvari. Oni su uhvaćeni ovim svjetskim aferama, dok su Abraham i njegova grupa bili izdvojeni, ništa nisu imali s tim. I u te dane, dane Lota, ta tajna je bila otkrivena. I brat Branham nikad nije htio izravno reći da je Boži prorok. On nikad nije izravno rekao te stvari. Ajmo još jednu stvar, još jednu zanimljivu stvar. Ajmo još to. Znam da nećemo moći do kraja doterati ovu misao koju sam ja želio, ali ajmo još ovo pogledat jer se to uklapa. Brat Branham nikad nije sebe stavio u sliku. To uvijek ostala tajna. Nikada on nije izravno to govorio. Pazite sad ovaj slučaj. Vidite što se dogodilo. Isus se okrenuo, kao što je bilo u danima Lota, tako će biti u danima, u završnim danima, kada će sin čovječi početi otkrivati samoga sebe. Vidite. I sada kaže ovako. Malo sam preskočio samo da ne izgubim taj dio, da ćete imati cijelu sliku. Kaže kako je bilo u danima, dakle, ajmo reći ovako, on definitivno govori o tome da troje anđela su došli do Abrahama i onda su oni pojeli i tako dalje, onda je Bog rekao, ja sad imam neku namjeru, znaš, ja sam došao s jednom namjerom, naravno da se sretnem s tobom, da ti potvrdim da ću ispuniti obećanje koje sam ti dao prije 24 godine, kroz sljedeću godinu ti ćeš to doživjeti, ali kaže, imam još jednu stvar, znaš, došle su jako loše vijesti iz Sodome, čuo sam stvari koje se tamo događaju, sad sam osobno rekao, otiću dole i provjeriti, a ti si mi prijatelj, ja želim porazgovarati s tobom. To su bile Božje riječi, sad ja sam ih malo parafrazirao, ali pročitajte kad se vratite kući 18. glavu Postanka, knjige Postanka.
I onda se dogodilo što? Od tri anđela, taj jedan Elohim ostao je sa Abrahamom i razgovarao sa Abrahamom, a ova dvojica su otišli u Sodom. I sad kaže, sad to sam se samo na brzinu ispričao da skratimo ovo. I sad pomislimo za trenutak, kaže, nikad u svijetu nije bio glasnik koji bi bio glasnik preko cijeloga svijeta. Mi smo imali Finija, Sankija, Mudija, Finija, Noksa, Kalvina i tako dalje, ali preko cijelog svijeta, znači glasnik crkvi u tim danima porođajnih bolova, još jednom, to je tekst iz propovjedi porođajni bolovi. Ali nikada nismo imali čovjeka koji bi izašao sa internacionalnom porukom do ovoga dana, da bi se njegovo ime završavalo sa Abraham, znači Ham, Abraham kaže ima 7 slova, ali kaže mi danas imamo jednog, kažite sad, mi danas imamo jednog koji se naziva Graham, Billy Graham, 6 slova, i njegovo, znači, ime se završava sa Ham. I kažite, kada je ikada svijet imao čovjeka kako bi propovjedao u cijelom kozmosu, znači u cijelome svijetu, i pozivao ljude, pokajte se, pokajte se, dolazi, znači, pogubljenje, kaže gr, ah, am, vidite što se događa, i propovjeda riječ. Da bi onda nastavio i otišao, zapamtite se ovu grupu, bio je tamo i Jakov i tako dalje. On je objasnio da je jedan od te dvojice, spominje i Orala Robertsa, kaže, malo skraćujem, spominje i Orala Robertsa, on kaže, to su ta dva glasnika koji su poslata u Sodom. Ali nikad nije uzeo i rekao, ali znate, postoji čovjek koji se preziva Branham, ima 7 slova, kao što je Abraham imao 7 slova, i isto završava sa Ham. Ali pazite, to nije bila samo njegova skromnost, nego ni Bog nije želio otkriti tu tajnu. Ispod 7 pečata otkrivanja Boga, tko je Bog i gdje se on nalazi i što on radi i sve te stvari. Nikad Bog to nije htio otvarati. Nikad on ti to nije htio direktno reći. To je ostala tajna. Za tebe i za mene to nije tajna. Zbog čega? Jer smo primili duha istine koju nas je uveo u tu istinu. Ali ovaj svijet nema pojma o tome. Ako se još jednom vratim ka tom čovjeku, znači tom, šta je ono već bio, Jehovin svjedok, ovoga koji nas je posjetio, ja s njim uopće nisam mogao ući u jedan takav razgovor, jer je to bilo milijun milija od svega što je on mogao shvatiti i razumjeti. Znam da svi znate, ali ću dati još jednu izjavu. Ne zbog moje pameti, nego zbog duha istine koji je meni po milosti Božjoj dao to otkrivenje. Niti jedan od nas nije primio to otkrivenje na temelja jer smo tako dobri, jer smo tako pametni, jer smo tako divni karakteri, jer smo tako divno i puno učinili za Gospoda. Ne, ne, ne. Djela, pazite, djela su samo izražena vjera. Znači, ako ti imaš istinsku vjeru, onda naravno da će ti ta vjera donijeti, istinska vjera, donijeti kršćanski karakter, želju pomagati nekome, želju uzeti i učiniti nešto za Boga, dati zapravo na raspolaganje svoje biće da ga Bog može upotrijebiti za tvoj rad. Ali to su samo, ta djela su samo izražena vjera. Dakle, ako te vjere u osnovi ne bi bilo, onda ne bi bilo ni ovih dijela. Onda ćeš nešto reći, onda će te reći da dobro, ali i ljudi u denominacijama puno rade. Da, da. Ali što njih potiče, koji su njihovi motivi?
Ja govorim o vjeri i o dijelima koja unapređuju nevestu Kristovu. U denominaciji netko može napraviti novi prijevod Biblije i oštampati milijun kopija, odnest svaku kopiju osobno i dat nekome i napraviti puno dobrih dijela, pobrinut se za udovicu, pobrinut se za ovo, napraviti vrtić, ovo, sve ono oni mogu napraviti. I sve su to dobra dijela. Ali pitam vas nešto, je li to unapređuje nevjestu Kristovu? Je li to unapređuje izvođenje Božjeg plana u ovome dobu ili je to samo nešto što ljudi rade? Neka rade. Ja sam zadovoljan da to rade. Puno bolje nego da se ratuje, da se svađa i tako dalje. Nek bude što više takvih ljudi. Ali kad govorimo o tome da su djela izražena Božja vjera, originalna vjera u pojedincu, onda će ta djela uvijek unapređivati nevjestu Kristovu. Ok. Ok, Abraham, ajmo se vratit našem Abrahamu. Još jedna stvar koja mi je bila isto, evo, kad već govorimo o tome, ja se ispričavam, danas smo zbrda zdola, ali ima toliko stvari o kojima sam želio govoriti. Imam još jednu stvar koju želim reći, kad smo već kod teologije, kad smo već kod tih naučavanja. Duh istine koji nas uvodi u svu istinu. Znate, sa otkrivenjem dolazi precizno pozicioniranje gdje riječ spada u cijelu sliku. Bog ima jednu sliku. Brat Branham je rekao, to su kao ti pazli koje vi slažete, onda svaki dijelić padne na svoje točno određeno mjesto. Ajmo reći o ovu priču. Mi znamo kakav je bio nastavak ove priče. Znači, poslije posjete Elohima, što je Bog napravio? Bog je napravio upravo to što je potvrdio svojom potvrdom, znači ispunio obećanje. Abraham i Sara su dobili dijete. Ali prije nego što se to dogodilo, to je taj jedan čudan događaj koji se dogodio u Geraru kada je Abimeleh, taj kralj, se zaljubio u 89 godina staru ovoga Saru. Bilo je interesantno. Bila je tako lijepa, takva ljepotica sa 89 godina, ljudi moji, sa 89 godina. Ljepotica, našmigala se, da. Ljepotica, zašto? Jer je Bog, da bi ostvario svoje obećanje, morao pomladiti njezino tijelo i pomladiti Abrahamovom tijelu. I sad govorimo ponovo o teologiji, o nekakvim teorijama, o intelektu. E sada bi netko mogao reći, ja sad imam jedno svjedočanstvo, jedno ispunjeno obećanje u Bibliji, ja sad starim i ja bi želio biti mlad. Vidim, tu se dogodilo. Ako se dogodilo čovjeku u Bibliji, a ja ću se pomoliti Bogu i on će mi vratiti mladost. Nije to tako. Ne može to tako. Jer zašto je Bog vratio Abrahamu i Sari mladost? Zbog toga da bi ispunio jednu sliku koju je nama dao, jer njihova mladost je bila u svrhi donijeti obećanog sina. I uvijek, odnosno tada, u toj jednoj prilici, kada ovaj svijet dođe do trenutka da treba doći obećani sin, tek tada kad budu ispunjeni ti uvjeti, Bog će zaista doći i vratiti ljudima mladost. I vratiti novodobnom Abrahamu i novodobnoj Sari mladost. Ali vidite, kad netko uzme ove riječi iz konteksta, svašta se može dogoditi. Ali ako dođe duh istine koji te uvede u istinu, da ti zapravo shvatiš zašto su se oni morali vratiti u mladost, da bi primili obećanog sina, e onda ti ne možeš pogrešno interpretirati tu riječ. I ti onda shvaćaš jednu stvar.
Sad znam zašto je brat Branham rekao da ćemo svi imati 18-20 godina, jer upravo to se dogodilo Abrahamu i Sari. A zašto nama? Zašto ne generaciji prije 200 godina, prije 1000 godina? Zbog toga jer smo mi ta generacija koju smo dočekali povratak Sina Božeg. Obećanog Sina. Obećanog Sina. I u to doba će se dogoditi da ću se ja vratiti u 18-20 godinu. I to je zapravo duh istine koji donosi interpretaciju. I baš zbog toga, ajmo samo još to reći. Sedmi pečat krije tajnu. Malo je, ajmo reći, protiv riječi to govoriti, ali ta tajna je nama otkrivena. Jest istina, mi još uvijek ne znamo dana i kako će on doći. Znači, kada će on doći i kako će on doći, jel' tako? Ali sve ostale tajne koje se krije, tajne njegovog dolaska, u kojim okolnostima će biti svijet, u kojim okolnostima će biti crkva, u kojim okolnostima će biti nevjesta Isusa Krista, kako će on nju pozvati, kako će se ona s njim sreti, sve ove detalje, mi smo zapravo dobili otkrivene. I to je tajna koja je nama već otkrivena. Jedino što ostaje skriveno je kako će on doći i kada će on doći. Ali znate što? Mene to zapravo ne brine. Jer ako ja znam da sam na ispravnom mjestu, amen, ako ja znam da sam ja nevjesta Isusa Krista obučena u njegovu riječ, meni je sve jedno kada on dođe i meni je sve jedno kako on dođe. Jer ja znam da on dolazi po mene. On dolazi po svoju nevjestu i kad će on izabrat vrijeme i kad će on i kakvu priliku i koji način će on izabrat, prepuštam ja to njemu, ja se o to neću ni petljati. To mene zanima. Mene zanima samo jednu stvar. Da sam ja pripremljen da onaj trenutak kada on dođe po svoje, ja budem u toj grupi spreman da ode. Da ode zajedno s njim. I to je ono što mene zapravo jedino zanima i to je jedino što me motivira da mi se dogodi u životu. Amen. Ali znate, ja ću samo na kraju ću još ovo reći jer mi se čini jako, jako važno. Znate, još jedno, nije do našeg intelekta, nije do naših sposobnosti, nego nije čak ni do naše želje. Bog je bio taj koji nas je izabrao, Bog je bio taj koji nas je pozvao, Bog je bio taj koji nas je opravdao i Bog je bio taj koji nas je proslavio. I Bog je bio taj koji je izabrao vrijeme i kraj i sve stvari u našem životu kada je sreo, kada se sreo s nama i počeo objavljivati taj plan i počeo i pokrenuo znači taj plan da mi zaista počnemo dolaziti u poziciju da možemo biti jedno s njim. I sve što možemo, možemo biti zahvalni Bogu da nas je pozvao, zahvalni Bogu da nas je stavio u ovo vrijeme. Ovo vrijeme zaista nije neko fantastično vrijeme kojim bi se mogli hvaliti. Znamo, svakodnevni život baš i nije nekakva uživancija. Ali s druge strane, to što je Bog učinio u tom vremenu, jeste ikad razmišljali zapravo kakvo povjerenje on ima u izvođenje svog plana? On vjeruje da će on pokazati sebe kroz tebe. Jesmo shvatili to? Krist u tijelu. Mi smo Krist u tijelu. I on ima potpuno povjerenje da će svijet prepoznati njega u tebi. Ti nemaš baš često puta, a? Ali Bog ima povjerenje. To je sve u njegovim rukama. Naravno da naš dio je da budemo što pripremniji da on može imati, da on može raspolagati s nama, da mi zaista živimo za njega, da mi zaista imamo njegovu riječ u mislima, u srcima, na ustima, da mi živimo ponizno, da mi živimo, da napravimo taj svoj dio, da mu se sklonimo s puta
i da mu damo mogućnost da on progovori, proradi i manifestira samoga sebe kroz, kroz nas. Ali bez obzira, on znači da će uspjeti u tome, iako mi sami nekad nismo sigurni. Ali da bi imali više vjere i da bi i mi sami bili sigurni u to, ajmo biti još ponizniji, ajmo još više čitati, ajmo se još više moliti, ajmo napraviti ono što barem mi mislimo da je u našim rukama, a na kraju i nije, ali ono što mi mislimo da je u našim rukama da možemo napraviti. Ajmo svoju volju podrediti njemu. Jer tu je mjesto gdje zapravo Bogu oslobodimo ruke da nas može upotrijebiti. Kada mu predamo svoju volju u njegove ruke. Tada on raspolaže s nama i tada on može zapravo slobodno. Jer znate što je? On može napraviti sve. Ajmo reći ovako. On je uzeo faraona i upotrijebio ga za svoj plan. Ali taj faraon mu nije bio baš zahvalan za te stvari koje on činio u njegovom životu. On se stalno ljutio na to što je Bog činio u njegovom životu. I na kraju gdje je on završio, a ne bi želio završiti. Dakle, nije pitanje u tome da li je Bog sposoban nešto napraviti ili ne. On naravno je sposoban napraviti. Ali kakva je razlika? Razlika je da ga njegova žena, njegova supruga voli. I ona mu se preda u njegove ruke. Ona iz ljubavi njemu da mogućnost da on napravi ono što želi. Dakle, njemu se ne treba boriti sa svojom suprugom, već mu se ona sama daje i otvara mu sve da on može raditi. Ovaj svijet će isto tako završiti prema Božjem planu, ali ne i prema planu ovoga svijeta. Griješnici ovoga svijeta neće biti zadovoljni sa ishodom. I griješnici ovoga svijeta nisu zadovoljni onime što Bog čini u njihovim životima. Ali njegova nevjesta je, jer mu se predala u ruke svojevoljno, dobrovoljno, ona se stavila u njegove ruke i na taj način Bog može manifestirati samoga sebe. Kroz druge manifestira svoj plan, a kroz tebe i mene manifestira samoga sebe. I to zapravo znači biti kristolik. Ajmo pognimo naše glave. Dragi nebeški Oče, tako smo ti zahvalni za tvoju riječ, tako smo ti zahvalni, Gospode, za sve ova obećanja. I ne samo obećanja, već i za sve ovo što vidimo, kako se ova obećanja ispunjuju. Gospode, mi te molimo, zaista te molimo, Gospode, da bi mogli se odmaknuti, da bi ti mogao preuzeti u cjelini, Gospode, ako možemo tako reći, volan našeg života, Gospode, i otkrivati se kroz nas, Gospode. Bog ponovo u tijelu, Krist u tijelu, Gospode, mi to zaista želimo. Mi zaista želimo, Gospode, da bi bio ti zadovoljan, Gospode, kao što si posvjedočio za Isusa da uživaš u njemu, Gospode. Ovo je moj sin, ja ga volim, ja uživam u njemu, Gospode. To bi mi željeli da se i mi nađemo u toj istoj poziciji, Gospode. Molimo te da nas blagosloviš. I sad kada odlazimo, Gospode, kada se rastajemo, Gospode, neka taj Duh Sveti pođe s nama, Gospode. I mi bi željeli, Gospode, da bi se uvijek osjećao dobrodošlim u našim životima. I da bi, Gospode, gdje god mi bili, bili stalno u Tvojoj volji, Gospode, pod vodstvom tog Duha Svetog. I bi taj Duh Sveti zaista imao proste ruke, Gospode, da čini u našim životima ono što je njegova volja. To te molimo u ime Gospoda Isusa Krista. Amen. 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 Amen.
256. Zdravljaju me, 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 zd
tvoju ljubav.